brdo Petrin smješteno je u središtu Ravnih Kotara i dominira cijelim prostorom Vranskog polja, a možemo reći Ravnih Kotara. Brdo je visoko, odnosno nalazimo se na koti 253, što znači da je brdo visoko 200, na ovoj točki je najviša točka brda iznosi 253 metra nadmorske visine. Samo brdo Petrin kao brdo, znači korišteno je kao najvažnija i najznačajnija osmatračnica u prostoru Vranskog polja i Ravnih Kotara u ovom dijelu za neprijateljske snage, koje je korišteno od početka Domovinskog rata i sa kojeg su apsolutno nadzirali sve moguće kretnje i događaje po ratnom pitanju i vojnim događanjima koje su se događala u prostoru Biogradsko-Benkovačke bojišnice, odnosno posebice u području Vranskog polja. Kako dominira prema Vranskom polju, Jadranskom moru, tako dominira i prema sjeveru, odnosno cijeloj, možemo reći, Bukovici. Brdo kao tako, znači paravojne snage su, vojne snage srpske su zauzele početkom već u ljeto 1991. godine, gdje su odmah ga uz pomoć Jugoslavenske armije uredili, fortifikacijski, znači inženjerijski uredili i vojno-školski uredili brdo za obranu, osmatranje i pružanje vatrenog djelovanja po našim snagama. I na brdu se nalazilo, sad ga više nema, na ovom mjestu tu nalazilo se sklonište koje je moglo primiti do, po mojoj procjeni, 12, znači jednu dobru desetinu sa zapovjednikom desetine vojnika koji su imali smjene minimalno po 7 dana. Bini su naoružani sa pješačkim naoružanjem i protivzrakoplovnim strojnicama tipa Broving, uz to su imali manji kalibar minobacača. Sa ove točke, znači, su apsolutno nadzirali kretanje naših snaga. Ako krenemo sa istoka, oni su nadzirali naše snage u selu Rana i tu je posebno se isticalo brdo Debeljak koje je bilo najbliže ovoj točci. Zatim kontrolirali cijelo Vransko polje i raspored naših snaga i kretanje, tako dalje. Sve prema istoku, prema zapadu, prema Tinju i Tinskoj Gubavici. Samo brdo Petrin ne samo da je služilo kao vatrena točka, znači otporna vatrena točka, ona je služila kao i glavna osmotračnica za neprijateljske snage u području Vranskog polja. Znači sa njega su nadzirali apsolutno i korigirali i vršili korekciju cjelokupnog topničkog djelovanja i sveg onog što se događalo u korist neprijatelja na našem prostoru. Svaki pokret naših snaga oni su detaljno i dobro mogli uočiti po svim vremenskim uvjetima. Na istočnu stranu brda, prema selu Rani, prostiru se još manji brežuljci, prvo Barakovića, pa Lukovnjaci, zatim Čelinka i Zvirinac. Znači to su brda sa kojeg su neprijateljske snage i dalje isto tako još ugrožavale naše položaje u području sela Vrane i Vranskog polja. Posebice na naše snage koje su bile raspoređene na brdu Debeljak. Sa tih pozicija mogli su se nesmetano i vrlo lako privući do nadmorske visine od 40 metara do samog vrha brda Debeljaka. Odakle su čak i vršili diverzantske akcije. Brdo Petrin se brani niže, dolje ispod na gradini na istočnoj strani mjesta Stabanj. Na gradini nalazi se otporna točka Trojan, koje je isto tako bilo jedno jako četničko uporište koje je pružalo potporu u pravcu Vranskog polja i prema Vrani. Isto tako prema Jankolovici i u obrani u području sela Sikovo, u zaleđu Filipjakova i tako dalje.